Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Pressing. 2020. godinu u Hrvatskoj obilježili su epidemija koronavirusa i razorni potresi, a s novonastalom situacijom borimo se već 9 mjeseci u Brodsko-posavskoj županiji. Kako smo odgovorili na epidemiju, hoće li ona ostaviti velike posljedice, kakvi su planovi za 2021. godinu? To su samo neka od pitanja na koja će nam odgovore dati naš večerašnji gost, župan Brodsko-posavske županije, gospodin Danijel Marušić. Dobro nam došli. Dobro večer vama, dobro večer svim gledateljima. Evo ja na početku odmah svim gledateljima želim sretniju, zdraviju i uspješniju 2021. godinu. Nažalost, rezime 2020. godine ne možemo početi nikako drugačije, a da se ne osvrnemo zapravo na epidemiju koronavirusa. Kad pogledamo unatrag nekih 9 mjeseci kod nas u Brodsko-posavskoj županiji, imali smo nešto povoljnija epidemiološka razdoblja, imali smo nešto kritičnija razdoblja, pogotovo sad recimo krajem studenog, početkom prosinca. Kako vi kao župan evo gledate na način na koji smo zapravo odgovorili i nosili se s epidemijom do sada? Pa prvo moram reći da je u najmanju ruku svima 2020. godina bila šokantna. Epidemija opasne virusne bolesti, još na kraju potres koji se dogodio evo nama susjednoj županiji, koji se naravno osjetio itekako i donio nemir i našim stanovništvu u Brodsko-posavskoj županiji, doista su nevjerojatni. Mislim da nismo mogli dočekati tužniji, gori kraj godine nego što je ovaj, pogotovo što su tamo bili evo i nažalost ljudske žrtve i svi se zajedno suosjećamo sa obitelji koje su izgubili svoje najmilije. Što se tiče korone virusa, moram reći da cijeli svijet, pa ni mi, nije mogao tako nešto predvidjeti. I moram reći da je općenito i država, pa tako i županije preko stožera koji su inače ustrojeni, koji inače postoje i funkcioniraju. Sjetimo se, funkcionirali su oni kad su bile poplave kod nas. I to je jedan mehanizam koji u stvari je ustrojen u Hrvatskoj državi. On je reagirao, ja bih rekao, pravovremeno na pravi način. I evo, aktivirao se odmah po, znači, pojavi te bolesti. Jako puno je tu posla odrađeno, možda ljudima koji se ne bave direktno tom, možda to nije tako ni približeno. Međutim, cjelokupni sustav ste morali pripremiti za obranu od koronavirusa. Ono što je bitno u takvoj situaciji je prije svega zaštititi zdravlje stanovništva, a ono što je isto tako jako bitno, očuvati gospodarstvo. E sad dolazimo do tog najvećeg pitanja i najtežeg pitanja gdje možete dati odgovore. Koja je to granica, koji je to rub u stvari na kojem hodate da s jedne strane prije svega očuvate zdravlje, a s druge strane da očuvate gospodarstvo, jer od nečeg naravno morate živjeti. Taj rub je vrlo tanak, vrlo ga je teško definirati, vrlo je teško u datom momentu u stvari napraviti te određene korake. Naravno da s tim ljudi vas pojedini ne mogu shvatiti, jer naravno iz njihove perspektive drugačije izgleda iz neke druge perspektive. Međutim, evo, smatram da smo se svi zajedno nekako uspjeli na toj tankoj žici hodati. Nažalost, bilo je preminulih ljudi i ovdje, ima ih. Takve stvari čovjeka uvijek rastuže. Ali s druge strane, nevjerojatan je, su ti ljudi koji su odrađivali te poslove zaštite zdravlja ljudi, preveniranja, pa na kraju krajeva do recimo školskog sustava koji se apsolutno preorijentirao na jednu drugi način obavljanja nastave, što su jedni veliki koraci nakon ove krize koja je definitivno velika. Da ne govorimo o gospodarstvu koje se prenamjerno i prilagodilo datim uvjetima. Nakon ove krize će se mnoge stvari pokazati, naravno, koje su loše, ali ima uvijek, treba izvući pouke, ima neki dobri stvari. Kad govorimo o dobrim stvarima, prije svega mislim korištenje interneta, korištenje takvog načina i poslovanja, da li u nekom uredskom poslovanju ili u nekom drugom školstvu, to je, evo, pokazalo se stvari koliko je to jedna dobra stvar i koliko baš u ovakvim kriznim situacijama
se to može primjenjivati. Mi smo, kao, moram reći, oko tog ustrojenog sustava koji se alarmira, koji se na određen način ima točno definirano kako se on u stvari stavlja u svoju funkciju. Moram reći da je on od, znači, nacionalnog stožera državnog, preko županijskih stožera, gradskih stožera, općinskih stožera i da je on cjelokupan bio u funkciji. Sjetimo se prvog lockdowna kada su veliki teret u borbi protiv ove bolesti, protiv epidemije, upravo ponijeli i općinski stožeri i gradski stožeri. Sjetimo se onog lockdowna. Naravno i županijski stožer, a mi smo kao Brodsko-posavska županija, kao institucija, odmah u stvari donijeli određene mjere, ja sam ih potpisao. U stvari mi smo, niko naravno nije bio pripremljen na takvu situaciju, niti se ona mogla očekivati, ali mi smo odmah sve ono, da prosto narodski kažem, da razumljivo, sve ono što ne treba, mi smo to u stvari i odustali od tog, odnosno što ne treba u toj okolnosti, da budem precizniji. Znači, sve neke manifestacije koje nisu nužno bitne, mi smo donijeli odluku da se one ne održavaju, ima tu raznih manifestacija koje su jako dobre u nekim normalnim okolnostima i sva financijska sredstva sa tih naslova smo prvo usmjerili u borbu, znači, protiv COVID-a. Tada smo predložili, a poslije naravno to i Županijska skupština i prihvatila. Evo, odmah se i zahvaljujem i predsjedniku Županijske skupštine, gospodinu Ćosiću, i svim skupštinarima. Oni su to na kraju naravno i prihvatili. Mi smo predložili i mjere koje bi pomogli upravo onim poduzetnicima koje smo mi u tom trenutku ocijenili da su najviše stradali. Naravno, nikad ne možete sve obuhvatiti. To su mikropoduzetnici, srednji poduzetnici i mi smo osigurali tada 3 milijuna kuna preko javnog poziva, znači 2 milijuna kuna za one koji su bili jednostavno u lockdownu doživjeli najveću štetu za njihove potrebe i 1 milijun kuna za poljoprivrednike i da na neki način i sačuvamo poljoprivredu i potaknemo njen dalji razvoj. To je 3 milijuna kuna i također smo uvidjeli da je potrebno za dijagnostiku ove bolesti u Brodsko-posavskoj županiji da su potrebni u stvari PCR uređaje, odnosno uređaje za dijagnostiku. Oni se koriste i za dijagnostiku drugih bolesti, tako da će se oni koristiti i dalje. Ja vjerujem da ćemo i pobijediti ovu bolest zajedno. Jedan je bio 812 tisuća kuna. On je naravno na neki način instaliran u našem Zavodu za javno zdravstvo ovdje u Slavonskom Brodu. I drugi uređaj je 300 tisuća kuna koji je u bolnici u Novoj Gradiški, jer se ukazala potreba i za takav jedan uređaj. Naravno, razmišljamo i postoji mogućnost da ćemo vrlo brzo kupiti još takvih uređaja i vjerujem da ćemo u ovom periodu nabaviti još barem jedan takav uređaj. Također, to je sve ukupno negdje oko 5 milijuna kuna sa određenim preinakama koje su trebale za borbu protiv COVID-a. To su recimo određene cijevi za dotok kisika i tako dalje koje su bolnice morale prenamijeniti radi lakšeg obavljanja svog posla. Također moram reći da smo mi sa negdje oko 1.100.000 kuna, nešto malo više, da smo mi nabavili i dva kompletno opremljena vozila za hitnu medicinu koje su u Zavodu za hitnu medicinu u Slavonskom Brodu. Nešto prije smo također pomogli u opremanju jednog vozila za hitne intervencije također u Zavodu za hitnu medicinu upravo za ovakve katastrofe koje su opremljene sa određenim uređajima koji služe upravo za tu svrhu. Evo, kao da smo predvidjeli, evo, nismo ni znali, ali s obzirom gdje nam se županija nalazi, kakva je fluktuacija i promet ljudi, onda smo željeli imati jedno takvo vozilo, zahvaljujući, opet kažem, i tim ljudima koji tamo rade i njihovim preporukama. Tako da, evo, nešto oko 5 milijuna kuna, kako sam rekao, smo direktno dali za samu borbu protiv COVID-a. Cijepljenje je počelo, to ste vidjeli. Prvo cijepljenje je obavljeno u našem domu za starije i nemoćne ovdje u Slavonskom Brodu. Istovremeno su obavljeni isti dan cijepljenja i u bolnici u Slavonskom Brodu i u bolnici u Novoj Gradiški.
Cijepljenje ide određenom dinamikom, kako je rekla struka, znači oni najugroženiji se cijepe, to su prije svega stari ljudi, to su zdravstveni djelatnici itd. Kažem kako je rekla struka i to cijepljenje će se polako naravno spuštati na ostali dio naše populacije. Kao i svi očekujemo da će, kad se određeni broj populacije cijepi, da će se onda prekinuti taj, kaže se, Vogralikov lanac zaraze, poznat među epidemiolozima, siguran sam, i čim taj lanac u jednoj karici pukne, zaraze onda više nema ili je nema u ovakvom obliku kakva je ona sada. Sve te mjere i zapravo ulaganja koja ste sad istaknuli, možda je bitno da našim gledateljima objasnimo da se sve to jako brzo zapravo odlučivalo i provodilo. Još u travnju ste vi donijeli odluku da se kreće sa uštedama gdje god je to moguće i da se ta sredstva plasiraju prije svega u zdravstveni sustav. Ljetos su ugovori za mikropoduzetnike potpisivani u nekoliko zapravo navrata. Oni su te novce već i dobili, isto tako je i s poljoprivrednicima. Dakle, ovdje nije bilo one birokracije na koju smo navikli i jako brzo je ta pomoć došla do onih kojima je najpotrebnija. Pa da, mi smo odmah reagirali, tako reći, u tijeku same bolesti, pojave, u tijeku svih tih prvih šteta, što bi rekli. Međutim, samo, znate, moramo mi biti svjesni, kad ljudi kažu birokracija ili ne znam, ja se isto slažem da mnoge procese moramo ubrzati. Međutim, opasna je stihija. Vi morate procijeniti, morate donijeti odluke, morate naći izvore sredstava, jer svi proračuni koji su doneseni, oni su za nešto. Za nešto jesu, oni su namjenski. Naravno da morate vidjeti koje su to manifestacije, koje su to koraci koje nećete napraviti. Ono što je po nama isto tako bilo bitno, da određeni projekti koje naša županija kao uprava provodi, da oni nestanu, iz razloga što mnoge te projekte, naravno temelju javnih natječaja, ali mnoge upravo provode naše tvrtke. I onda jednostavno imate tu višestruki efekt da jednostavno nešto radite, da to radi još naša struka, zapošljava našu operativu, kupuje se od naših ovih prodavača, recimo građevnog materijala itd. Dakle, to je cijeli lanac. I tu morate brzo reagirati, ali morate i oprezno reagirati da ne bi upravo napravili veću štetu nego korist. Ja smatram da smo mi reagirali dobro u datom trenutku. Evo vidite, kako sam rekao, imate COVID s jedne strane, imate gospodarstvo s kojim se borite, s jednom situacijom na koje niko nije predvidio, niko nije navikao, niko ne zna kako će se to odviti. Imate ljude od struke koje morate slušati, s druge strane naravno i gospodarstvo. Morate zaštititi neke populacije poput starih, poput djece. Mi smo, kako sam rekao, ta online škola, to je jedan doista veliki jedan iskorak da se ona i dalje nesmetano odvija, da naša djeca ne gube godine i onda vas na kraju pogodi jedan takav potres gdje doista, mislim, ostanete ne znam kako bi to uopće kao čovjek opisao. Mislim, svi smo zgroženi. Evo, na koncu konca i jučer se osjetio potres u našoj županiji. Ja moram reći da ćemo mi u ime svih nas koji ovdje živimo, znači svih stanovnika Brodsko-posavske županije, naravno da ćemo se da ćemo pomoći našim kolegama i ljudima koji tamo žive, i Brodsko-posavska županija, kako sam rekao, u ime svih nas, jer to je naš novac, mi ćemo sa, ja vjerujem, određenim iznosom oko 200.000 kuna evo pripomoći ljudima koji tamo žive, na način da ćemo te novce uplatiti na službene račune ili vlade ili županije. Sad nisam mislim da se uplaćuje, da mi županije uplaćujemo županijama i da taj novac služi upravo za pomoć ljudima koji tamo žive. Kad ste spomenuli projekte, možda su oni dovoljan dokaz zapravo da život nije stao unatoč epidemiji. Ove godine jako puno se ulagalo ponovno u zdravstvo, školstvo primjerice. Možda je zanimljivo istaknuti da su obje županijske opće bolnice usred cijele ove epidemije i ove situacije prošle i energetske obnove, a to je samo jedan zapravo, odnosno dio od projekata. Pa meni je evo drago da se ti projekti upravo koji provodi Brodsko-posavska županija, da su oni sad vidljivi. Jer općenito jedan projekt je kao santa leda. Ono kad se pođe on raditi, to je tek vrh koji vidite, a ispod površine u stvari su
sve te, pa ja bi se usudio reći nekad i godine priprema, svi ti ljudi koji tu rade, jer to je toliko vrijednih ljudi, toliko sposobnih ljudi kojima se možda nikad neće izreći ime, ali svi su oni utkani u te projekte. Drago mi da ste spomenuli bolnice. Vi se sjećate da je bolnica u Nove Gradiški bila ukinuta jedno vrijeme kao pravni subjekt i mi smo tu imali strašne gubitke iz razloga što se ta bolnica nije mogla samostalno prijavljivati na europske fondove. Odnosno, mi to uglavnom prijavljujemo, to Brodsko-posavska županija prijavljuje, mi smo osnivači bolnica, ali kada ona nije pravni subjekt, onda ne možete. Tako smo izgubili dosta novaca za hitni bolnički prijem u Nove Gradiški koje smo ovdje radili u Slavonskom Brodu. Ali nema veze, ta bolnica je vraćena i drago mi je da prije svega imamo dobre ravnatelje i u Nove Gradiški i u Slavonskom Brodu. Dr. Samardžić ovdje, dr. Kolođi u Nove Gradiški. Ja ću reći okviran iznos novaca jer vjerujem da prosječan gledatelj, ako bi u detalje išao da jednostavno zamaraju te brojke, ali sa izgradnjom, znači energetskim obnovama, sa određenim projektima, reću koji su poput kraći put do zdravlja, ulaganje u Brodsku bolnicu ovdje je oko 120 milijuna kuna. To je strašno puno novaca za ulaganje i to je naravno i potrebno. Što se radi tamo? Rekli ste i sami, energetska obnova, tako reći, svih bolničkih zgrada. Meni je drago da se upravo te obnove rade ovdje u Slavonskom Brodu iz razloga što je donedavno grad Slavonski Brod imao i veliki problem sa onečišćenim zrakom, a moram reći da se ovakvim obnovama, pored uštede energije, koja nekad bude i do 65%, ovisno kod kojeg objekta, da je daleko manja emisija i štetnih plinova. Tako da mi je drago i je to, tako reći, isto tako više struki efekt, tako da mi možemo u stvari i ekološki promatrati te objekte. Znači, oni su energetski obnovljeni, pored određenih ovih odjela, ne znam, pedijatrija, ovo ono, puno se toga tu ulaže. Kraći put do zdravlja projekt je bio vrijedan 42 milijuna kuna. Sa tim projektom se isto tako nabavljala jako skupa oprema od rengena, ultrazvuka i ostalih. Moram reći da mi tamo gradimo zajedno sa Zavodom za javno zdravstvo i zgradu mikrobiologije koja isto tako će biti potrebna za obavljanje funkcija što bolnice, što javnog zdravstva. I to je samo jedan primjer dobro korištenja po meni europskih sredstva. Naravno, sad kad se to izgovori, to je tako lako, lijepo, međutim, trebalo jako puno koraka, jako puno muke. Ja moram reći isto tako da smo mi kao županija digli jedan kredit, jer uvijek imate i svoje sufinanciranje tu. Naravno da ima i država određene, ja bih rekao, određena proračunska sredstva koje se koristi za takve stvari i na to smo išli, nekad smo dobili, ali nekad gdje mi sami kao županija moramo sufinancirati, digli smo kredit za taj naš dio, ali daleko više dobijemo novaca nego što uložimo. Ulaganje, znači 120 milijuna kuna u Brodsku bolnicu, ulaganje u Novu Gradišku bolnicu negdje isto tako sa tim nekim drugim projektima oko 80 milijuna kuna. Isto se tamo sve bolničke zgrade obnavljaju, to je doista i itekako vrijedno. Ne znam, otvoreni su neki novi odjeli poput odjela dijalize i tako dalje. Moram reći isto tako da i ostali dio zdravstvenog sustava se radi. Pa evo, možemo se provesti pored Doma zdravlja tu u Slavonskom Brodu, pa ćete vidjeti jednu novu zgradu, nekako ona se uklopila. To je zgrada u stvari gdje će biti pedijatrija. Moram reći da smo tu proveli jedan projekt koji se zove projekt primarne zdravstvene zaštite usmjeren pacijentu. Malo dug naziv, ali je vrijednost bila 11 milijuna kuna, između ostalog iz tog je ta ovaj zgrada izgrađena. Ali ima i nekih vrlo zanimljivih novih projekata koji su u najavi. Hoće li se oni realizirati? Mi ćemo se truditi da se realizira. A to je poput jednog simulacijsko-edukacijskog centra upravo tu gdje bi bio jedan centar za
osposobljavanje ljudi u kriznim situacijama, prije svega misli na ljude hitne medicine, urgentne, ne znači prve ljude iz medicinske struke koje dolaze na samu intervenciju, a to uključuje jedan dio u luci Brod za spuštanje tih plovila za hitne intervencije i on je tu uklopljen. Tako da se oko zdravstva dosta radi, da ne govorimo sad još u domovima zdravlja, da je isto ulaganja imamo i u jednom, znači u Brodskom i onom u Novoj Gradiški. Zdravstvo je tako kako je. Ono što je bitno, kad sam rekao tako kako je, znači opterećeno određenim i novčanim dugovima, a koje se vuku još od prije, ali evo, ja ću reći da kao župan sam zadovoljan sa našim zdravstvenim sustavom, govorimo o Brodsko-posavskoj županiji prije svega, iz razloga što recimo Brodska bolnica nije nikad sanirana. Ono što je bilo nekad pa su nam uzeli te bolnice u sanaciju, vraćene su sa daleko većim dugovima koji nisu generirani zahvaljujući radu naših bolnica, nego iz određenih drugih razloga, to je sad malo dublja tema, ali u svakom slučaju, a možete pročitati i dan danas, se naš zdravstveni sustav općenito, uključujući bolnice, su rangirani visoko među prvim na ljestvicama u zdravstvenog sustava u Republici Hrvatskoj. I ja im čestitam na to i zahvaljujem na to. Kad ste spomenuli projekt Cimet centra, moram vas onda pitati za projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Upravo ove godine na jedinoj sjednici koja je održana u Našicama je potpisan ugovor za taj projekt između ostalog. S te sjednice je u Brodsko-posavsku županiju došlo zapravo 10 potpisanih ugovora. Nekoliko ih je zapravo županijskih, odnosno pripremila ih je razvojna agencija. Evo, možda da upoznamo gledatelje s tim nekakvim kretanjima. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa i projekt Slavonija je neko vrijeme pao u drugi plan, međutim, vidimo tu se priča cijela nastavlja. Pa, ona ide. Znači, taj projekt Slavonije, Baranje i Srijema, on je jedan veliki okvirni projekt u kom sudjeluju svi, znači ne samo županije. Tu se javljaju i općine, i gradovi, i poduzetnici, i škole. Znači svi pravni subjekti koji se mogu tu javiti. I zato je u stvari bila na određen način i smisao tog projekta da svi budemo zajedno, da što više projekata tu, da što više novaca povučemo za Slavoniju, Baranju i Srijem, jer je to područje u stvari nekako i najviše bilo pogođeno nekim lošim događanjima u prošlosti. I meni je drago da je predsjednik vlade, gospodin Plenković, to uvidio, da je njemu to bilo jasno i da je on rekao ovaj dio, ajmo reći mandata ili ne znam, ovih godina je posvećeno za istok naše države i jer mu treba najveća pomoć. Pogotovo još u ovom drugom razdoblju koje dolazi, koje naša vlada pregovara sa Europskom unijom, gdje će biti ispravljena jedna velika nepravda. Ja sam nekoliko puta govorio o tom, a ta nepravda u stvari ima posljedice i dan danas. Znači, naši poduzetnici zbog loše nekadašnje pregovaranja sa Europskom unijom, oni jednostavno nisu dobijali tolike poticaje koliko su mogli dobijati kao nerazvijene područje. To je sad ispravljeno, znači moći dobijati daleko veće europske poticaje nego što su nekad dobijali, jer podsjetit ću vas, nekada je ta naša regija, da tako kažem, ali samo u onom smislu za projekte, je bila spojena sa Zagrebom, jer je se trebalo nivelirati taj postotak do kad Europska unija daje novac. Ona ne daje razvijenim, nego daje nerazvijenim da sustignu. E onda kad je naš Zagreb došao u tu regiju, mi smo samo papirnato, nama je porastao prosjek i onda smo bili u stvari jedno. I normalno da je tamo išao taj europski novac. Tako da je to bila jedna nepravda za Slavoniju. Evo, ona je ispravljena, ponovo su mi ta panonska regija i sad je to nešto sasvim drugo, odnosno pogotovo u ovoj novoj europskoj perspektivi koja nam dolazi će biti nešto drugo. Pitali se za taj projekt koji je tamo potpisan. Jedan od tih projekata je jedan edukacijski centar, ja bih tako rekao, Slavonika 5.0, koji se radi tu u tehničkoj školi. Taj projekt je nevjerojatno vrijedan, on je negdje oko 60 milijuna kuna. Nisu građevinski radovi toliko. Građevinski radovi su negdje 20-25 milijuna kuna, znači tu će se nadograđivati jedan centar.
Međutim, ono sve drugo, to su edukacije tih učenika, to su na razne načine, u stvari prilagodba svih tih učenika novim načinu života, uvjetima tržišta rada i tako dalje. Pored njega imamo još jedan sličan takav edukacijski centar koji je namijenjen za poduzetnike i tu smo dobili u prvom koraku, znači za sve te analize koje trebaju, uključujući naravno procjene, građevinske dozvole i tako dalje. Imamo isto jedan takav projekat koji je opet od kulturnog značenja u ovoj vojarni, što se zvala Šištat, stanovnici Broda znaju koji je to dio. I tu se planiralo jedan centar za mlade koji će biti u stvari i otvoreni depo muzeja tamo i tako da je i taj, tu smo dobili 1,3 milijuna kuna za sama sva ta ispitivanja, projektiranje i tako dalje, onda se u drugom koraku ide na kandidiranje za taj projekt. To su samo neki od projekata koji su recimo sa tog Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Naravno da je bilo i nekih drugih koji su potpisivali same općine, ali evo, to su ovako vrlo značajni projekti koji u svakom slučaju mogu naprijediti kvalitetu života u Brodsko-posavskoj županiji. Ono što bi ja uvijek napomenuo, ja recimo volim i one druge vrste projekata, to su prije svega oni projekti koji će dovesti do direktnog, dovesti ovo do razvoja gospodarstva, naravno, ali poput Luke Brod, recimo, koja je jedna poslovna zona. Luka Brod nije direktno pod županijom, da se razumijemo, ali je luka od posebnog državnog interesa. I naravno da svaki razvoj te luke itekako znači i gradu Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji. I tamo su radovi negdje oko 130 milijuna kuna trenutno i mislim da je to jedan dobar generator razvoja gospodarstva na ovom području. Jedan od. Da. Više puta ste isticali kao župan zapravo da županija, kad su europski projekti u pitanju, može učiniti samo do određene granice. Vi naravno ulažete u zdravstvo, u školstvo i slično. Međutim, kada govorimo o alokaciji tih sredstava iz europskih fondova, da jedinice lokalne samouprave moraju odraditi svoj dio posla. Dakle, općine, gradovi, sad ste spomenuli već neke projekte. Pitanje je zapravo jeste li zadovoljni načinom na koji općine i gradovi iskorištavaju europske projekte ili imaju još zapravo prostora za poboljšanje? Uvijek se može i bolje. Možemo i mi u županiji, mogu i kolege u gradovima i općinama, naravno. Ljudi ponekad ne znaju da županija kao institucija nije nadređena općinama i gradovima. Znači, nije župan na određen način nadređen gradonačelnicima i načelnicima. To i sama riječ kaže lokalne samouprave. Znači, oni su samostalni u svom djelovanju, a županija u nekom zemljopisnom, znači, smislu je sastavljena od 26 općina i dva grada. Zašto sam to rekao? Mi naravno komuniciramo svi, bez obzira na stranačku ili bilo kakvu drugu različitost, što je naravno uvijek i dobro. Dobro je da imate različitost. Mi smo dobre kolege, s nekim sam naravno i prijatelj, i komunikacija je dobra. Nakon što izbori prođu, treba što prije te izbore i zaboraviti i okrenuti se svim onim poslovima, projektima za koje mi tu i jesmo. Ovo sam rekao iz razloga zato što upravo tih 26 općina, dva grada, jako bitno za cjelokupan razvoj tog cijelog našeg područja je da svi budu u tom aktivni, da se sve općine i gradovi prijavljuju na natječaje za koje to jesu i da onda svi, pored županije, koja se isto tako javlja, jer mi, županija, mi smo takva ustanova koju imamo točno, opet ustanove koje smo mi osnivači, mi o njima skrbimo. Ne možemo mi praviti neku gradsku cestu, ne možemo mi ulagati, ne znam, u neki sadržaj koji nismo mi osnivači. Možemo pod nekim uvjetima koji opet su točno propisani, tako da je vrlo bitno da svi zajedno u cijeloj toj strukturi budemo i da se aktiviramo svak na svoj način. Naravno,
gdje možemo zajedno, dogovoriti se zajedno. Ima takvih zajedničkih projekata i u principu sam zadovoljan. Ne mogu reći da sam nezadovoljan. Vrlo često se u javnosti govori, joj, ne znam, grad ili ne znam, je posvađan. Niko kod nas nije posvađan. Mi možemo imati neke različite pristupe, različite razmišljanja, ali ono bitno je da oko tih glavnih projekata da smo svi tu zajedno. Evo vam jedan najsvježiji primjer. Za jednu cestu u poslovnoj zoni koja se može natjecati samo jedna općina u našoj županiji, to je Cednik, zato što nas spada u brdsko-planinska područja, će se kandidirati i općina sa jedne strane i županija sa druge strane. Ako mi za de facto isti projekt, samo za različite etape. Ako dobijemo jedni i drugi, mi ćemo zajednički riješiti taj projekt na korist svih onih koji žive u općini Cednik pa i šire, jer te poslovne zone su i to kako bitne. Tako da, evo, imamo komunikaciju, imamo puno stvari gdje smo isti, gdje zajedno određene projekte rješavamo. Naravno da ima i nekih interesa koji nisu slični ili koji se razlikujemo u viđenju, međutim, u globalnom onom smislu ja sam zadovoljan i ide to polako. Izbori naravno dolaze u petom mjesecu. Tko će biti župan, tko će biti gradonačelnik ili Broda ili Gradiške ili tko će biti načelnik općine, to će reći naravno birači. Nakon što se provedu izbori, nakon što se konstituiraju predstavnička tijela, naravno treba dobre projekte nastaviti dalje, neke nove iznjedriti itd. Sad kad smo već počeli pričati o onom što nas čeka u 2021. godini, možemo malo zapravo prokomentirati u kakvom stanju zapravo županija ulazi u 2021. godinu. Možemo se osvrnuti evo i na financije, proračun je usvojen, imali smo rebalanse, između ostalog i nekoliko puta je obećavano zapravo da gospodarstvenici mogu očekivati i nastavak pomoći u 2021. godini. Hoćemo li moći to financijski zapravo ostvariti? Pa mi, naš konsolidirani proračun je 1.146.000.000 kuna i nešto je manje oko 2% od prošlogodišnjeg proračuna. Znači, ipak ova kriza ostavlja itekako posljedice i na gospodarstvo i na, naravno, Brodsko-posavsku županiju kao ustanovu. Hoće li gospodarstvenici imati pomoć? Pa morat ćemo je naći. Naravno da je nemoguće očekivati da će županija kao ustanova imati neki čarobni štapić i da će sve probleme riješiti. Neće, sigurno to je nemoguće, ali u okviru mogućnosti naših ćemo sigurno ponovo predvidjeti, vidjet ćemo kako će se kriza kretati i naravno da ćemo, zato postoje rebalansi proračuna, pa se znači u novo nastaloj situaciji prilagodite. Morat ćemo to raditi. Mi pokušavamo, kažem, upravljati našim ustanovama u datom momentu, a prije svega su to zdravstvene ustanove koje imaju sad najveće, ja bih rekao, opterećenje u ovoj krizi, da njih vodimo kako treba, da njih ne ugrozimo njihov rad, što je dosta zahtjevno, moram reći, školstvo isto tako i naravno dalje da se skrbimo oko tog dijela gospodarstva. Spomenuo sam školstvo. Mi, evo, za primjer, podigli smo broj učenika koje ih stipendiramo. 120 učenika stipendiramo sa negdje oko 1.100.000 kuna i moram reći da imamo 32 studenta medicine koji nešto više od 500.000 kuna, po 1.500 kuna oni u stvari dobijaju i s tim smatramo da ćemo potaknuti te deficitarna zanimanja i, kažem, liječnike koji nam doista trebaju, jer kriza je u tom kadru općenito u Hrvatskoj pa i cijeloj Europi, da ćemo ih stimulirati da na neki način dođu ovamo. Također smo potpisali sa Hrvatskim željeznicama onaj ugovor od nešto više od 400.000 kuna, znači za sve studente koji studiraju izvan Slavonskog Broda, ali da se oni na određen način mogu barem jednom, evo, kao studenti da mogu otići, odnosno vratiti se u svoj zavičaj ovdje u Brodsko-posavsku županiju. Znači, to su neki projekti koje mi, to su neke stvari koje mi pokušavamo, ali jednom riječu, hoćemo li ponovo, ukoliko se ova kriza znatno nastavi, na ovaj način intervenirati, pa u suglasu naravno sa predsjednikom skupštine, sa
članova Županijske skupštine sigurno da da. Ono što je meni iznimno drago, evo prije, tako reći, godinu dana za Božić prošle godine, negdje tamo pred kraj 12. mjeseca, smo imali jednu veliku krizu u Đuri Đaković. Sjetimo se svih tih ljudi, radnika koji su dolazili između ostalog i pred županiju, makar, kažem, baš županija kao uprava nema na takav način utjecaj na vođenje Đuru Đakovića, jer mi doista nismo tu niti u upravljačkom, niti nekom drugom dijelu. Ali evo, naše posredovanje zajedno ponovo sa predsjednikom vladom, gospodinom Plenkovićem, je rezultiralo u to da je Đuro Đaković za sada, koliko vidim, ide ka stabilnim vodama i da nismo imali sad takvih problema. Naravno, tu su napravljene mnoge promjene. Država intervenirala sa 400 milijuna kuna, što je tad bilo prijeko potrebno. Koliko vidim da strateški partner je, kako mi se čini, tu. I ono što je mene osobno u ovim kriznim vremenima razveselilo, što mi je jedan od djelatnika Đure Đakovića, koji to može procijeniti, je rekao da ta vrsta industrije ipak u ovoj krizi nije bila toliko pogođena da je Đuro Đaković radio. I to je meni, recimo, isto tako izrazito drago i ko čovjeku i ko županu, jer znamo svi što nama svima znači Đuro Đaković i po pitanju stabilnosti gospodarstva, ali i po pitanju nekog ponosa. Jer Đuro Đaković je brend s kojim se možemo mi svi zajedno ponositi. Naravno, pri tom ja ne zaboravljam na one druge gospodarstvenike, dijele gospodarstva koje radi, imamo tih malih ili manjih, daleko uspješno na svjetskoj razini poduzeća, imamo ih svugdje i ovdje u Slavonskom Brodu, na području Orijovca, Nove Gradiške, u svim dijelovima. Svi su to ljudi koji su stvari sami svojim zaslugom došli tu gdje je, a mi ćemo pokušavati praviti okruženje tako da oni mogu investirati, da oni mogu dalje raditi, kažem opet, u granicama mogućnosti županije i u nadležnosti županije što ona može. Možda da najbolje da zaključimo u pozitivnom tonu. Evo, osim ove priče o Đuri Đakoviću, kojem je ova godina svakako bila bolja od 2019. Možda da se podsjetimo još nekih dobrih stvari koje su se ove godine dogodile u županiji, pa evo, između ostalog, osnivanje sveučilišta, a vjerujem da je bilo još puno, puno drugih stvari. Sveučilište je toliko jedna lijepa stvar. To je toliko jedna kruna rada mnogih, mnogih ljudi koji su u neko doba počeli sanjati sveučilište prije ne znam koliko godina, a mi smo te generacije koje su privilegirane da smo ga dočekali. Meni je drago osobno da sam jedan od onih, jedan dio tog cijelog mozaika i da sam eto u jednom dijelu pripomogao stvaranju, odnosno organizacije sveučilišta. Sveučilište, ja sam to nekoliko puta rekao, ono je tek osnovano, ono je ko malo dijete koje je tek rođeno. Njega treba postaviti na noge i ima tu puno dječjih bolesti koje znaju biti vrlo ozbiljne, ali koje se jednom ljubavlju, radom, željom, a to mi svi zajedno, eto i to je jedan od tih projekata gdje su doista svi zajedno, mi ćemo to sve prebroditi. I to sveučilište će stati na svoje zdrave noge, samo zato treba i vremena. Sveučilište daje jedan apsolutno novo svjetlo u gradu Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji. Tog možda čak i osobno nisam svjestan koliko doista to je, jer da se to se mijenja. Na kraju krajeva, čim vi imate studente, to sve živne, mladost živne, gospodarstvo živne, svi su, to je nešto jednostavno drugačije. Mi tu očekujemo da ćemo, kad se vrijeme smiri, kad se stabilizira, imati studente iz, recimo, Bosne i Hercegovine, jer to im je na određen način najbliže sveučilište koje u EU. A da ne govorim da sve sastavnice sveučilišta su respektabilne i one su imali svoj status i prije osnivanja Brodskog sveučilišta. Znači, mi imamo sveučilište, ono će biti i kadrovski i prostorno i svako drugo popunjeno, ali treba će to puno rada i puno vremena. Ali u svakom slučaju, to je nešto najljepše što se dogodilo u 2020. godini. Nadamo se da će još biti takvih priča u 2021. Prolazimo teška vremena i prolazit ćemo teška vremena.
ljudi budu i razočarani ponekad i nervozni sa pravom, možda nekad i ne sa pravom, ali svi moramo znati da se Hrvatska suočila sa najvećom krizom od Domovinskog rata. Što sa COVID problemima i krizama, što sa potresima, pa onda i ekonomije i tako dalje. Međutim, u svakoj životnoj priči, pa tako i ovdje, svjetlo na kraju tunela mora biti. Ta sretnija vremena već će doći čim malo korona kriza, da tako kažem, utihne. Čim ne bude toliko ljudi na respiratorima, ja moram uvijek ljude na određen način umiriti, zahvaljujući iznimnom naporu svih koji rade u zdravstvenom sustavu, od ravnatelja, liječnika, do svih, evo da nekog ne bi izostavio, mi još imamo takve kapacitete zdravstvene da možemo odgovoriti na takvu krizu. Znači imamo respiratora, imali smo naravno planovi za ono, ne daj Bože, morali smo ih imati, neko ih uvijek mora imati i uvijek se i o to misli, samo se to toliko u javnosti ne priča, mi smo morali imati određene druge izlazne varijante, no nisu bile aktivirane jer nije bilo potrebe. Znači, zahvaljujući upravo koordinaciji između zdravstvenih i drugih žurnih službi, imamo za sad zdravstvene kapacitete koje odgovaraju na to, ali ja ipak moram reći da se čini mi se situacija, znači to nismo mi pobijedili krizu, niti se mi možemo pustiti, ali se u svakom slučaju pomalo čini mi se da se i ljudi naučili živjeti s tim i to pomalo jenjava, to je vrlo opasna bolest. Ja sam nažalost u jednoj osobi na sprovodu nedavno, pred Božić sam bio, tako da mislim vrlo je opasno, ali ipak ide i malo drugačije vrijeme. Malo ljudi neće biti u zatvorenim prostorima, samo što se onda moramo čuvati, upravo ne smijemo se opuštati. Mi smo svi polako u takvom psihičkom stanju da želimo druženja, da jednostavno, razumijete, ja bi zapjevao s tamburašima, znate koliko, ali ne smije se, ipak moramo paziti i na sebe, i na svoje obitelji, i na druge. Tako da evo, ja molim ljude da se strpe, pobjedit ćemo i to je već jedan nekako elan čovjeku. I onda u stvari vidiš da ti neki drugi problemi nisu tako veliki kad vas te zdravstveni. Ja sam u obitelji i moja supruga je preboljela, hvala Bogu, koronu i ona je meni rekla, čuj Daniel, nije to običan gripa. Ne bi volio da ponovo to proživljavamo. Ja osobno ću se sigurno cijepiti kad dođe na neki način moj red, jel? Cijepit će mi se i ostali članovi obitelji koji su indicirani za takvo cijepljenje. Evo, pozivam ljude kad to dođe da ne dvoje. Nije istina da to cjepivo nije provjereno. Sve što vam se može dogoditi sa drugim aplikacijom, drugih lijekova ili cjepiva, može vam se dogoditi sa ovim. Znači, to je tako, ali to su toliko mali postoci da je daleko bolje se cijepiti nego se ne cijepiti i onda imati velikih problema. Ja pozivam ljudi da se ne boje, nije to istina, da ne nasjedaju na određene neprovjerene informacije, ali ima i takvih, onda ljudi pričaju, pogotovo ko se ne razumije u to i tako dalje. Međutim, evo, prije nego što se mi cijepimo, već se ne znam koliko Engleza cijepilo i tako dalje. Evo, kažem, vjerujem da ćemo pobijediti svi zajedno to i da ćemo sigurno, da će nam 2021. biti bolja nego 2020. Evo, s tom ćemo onda porukom i zaključiti večerašnju emisiju. Župane, hvala vam najljepše. Hvala vama. Evo, želim svima još jednom puno zdravlja i osobnog uspjeha svim obiteljima naših gledatelja i naravno našim gledateljima. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, kako ste čuli, bio ovo rezime 2020. godine s najavama za 2021. Hvala što ste bili uz nas. Budite i sljedećeg četvrtka u presinku Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.